Gospode, evo, na seždu ti padam, pred vječnom tvojom klanjam se dobrotom i molitvu ti u stihove skladam, proseć, odaj mi smisao za ljepotom. Gospode, evo, na seždu ti padam. Ti znaš da bi ja nevin poput rosi i poput lijera u proljeću ranom. Ali ljudi, med što pod jezikom nosi, otrov mi dadoši u bokalu pjanom, mada sam bio nevin poput rosi. I tada s tvoga skrenuo sam puta i zatrtao kroz pustoš i tam. A strast mi razum u okove sputa, da ropski dvori njenu crnom plamu, i svoga sam ja zabasao puta. Vjeru i nadu iz srca izgubi, i moju ljubav pomrčo je grije. Posadoh sarhoš osori i grubi, sav ideal što mu je vinski mje, a svoju vjeru i nadu izgubi. U savih baka ko božansko biće, veneri pete jezikom sam lizu, vlastitim zubom ja sam svoje žiće, komad po komad ko zvijere grizu, slaveći baka ko božansko biće. Svačiji prezir pratio je mene, od sjene moje druzi mi bježahu, sve me čiste klonile se žene, vaj teško mi je bilo siromahu, jer ljudski prezir pratio je mene. Ja sada bježim pod okrilje tvoje i tvog Kur'ana, tvoje vječne riječi, Gospode, grijehe odriješi moje i bolesnu mi dušu izliječi, ta ja se klanjam pod okrilje tvoje. Gospode, razum prosvjetni mi sada, daj mi snage, daj mi volju jaku, demone sve što može da savlada, nek tvoja milost svjetli mi u mraku. Gospode, razum prosvjetni mi sada. Raspiri moje stare vjere i plamen, vrati mi ljubav i sve stare dare, da tresnem čašom o ledeni kamen i noktom zgrebem venerine čare. Raspiri mi stare vjere i plamen. Gospode, evo na seždu ti padam i kajem grijehe pred tvojom dobrotom i molitvu ti u stihove skladam, proseć, ah, daj mi smisao za ljepotom. Gospode, evo na seždu ti padam. Teube i Nesuh nije ispovjedna pjesma, niti bi se smjelo na osnovu ove pjesme govoriti o pjesnikovu životu. S obzirom na naslov i riječ Teuba, odnosno pokajanje, ovo jest pjesma vjere. I s obzirom na izgled pjesme i neke poetičke stavove u njoj, ovo je također i pjesma o ljepoti. Te dvije stvari, vjera i ljepota, se prepliću. Božji oprost izjednačen je sa davanjem smisla za ljepotom. Pjesnički subjekt se vraća pod okrilje tvoje i tvog Kur'ana, to je vječne riječi, ali on ne moli da mu Bog vrati, već da mu da novi smisao za ljepotom. Pjesnik, ako se tako može reći, estetizira teubu. Njegova molitva se ne rasplinjuje u sitnom šićaru. Grijesi su golemi, ali je golemo i potraživanje, novo umijeće stvaranje ljepoti. A ja mislim, duboko sam uvjeren, po svim njegovim postupcima, po recimo onoj njegovoj čuvenoj pjesmi Gospode, evo na seždu ti padam, koju ja ne znam, bosanski jezik nema ljepše pjesme o tome skrušenom čovjeku koji hoće blistavo da izađe pred lice čovječanstva, svijeta i dragoga Boga. Musa Čazim Ćatić je rođen u Odžaku 1878. godini, gdje je završio državnu školu i uporedno pohađao mekteb. Kada mu je umro otac Hasan, majka mu se preudala u Tešen za tamošnjeg berberina Aliju Dervića. Sa sobom je povela i sina Musu, koji je kod očuha počeo izučavati brijački zanat i istovremeno pohađati medresu kod tešenskog muftije, koji je na njega izvršio veliki utjecaj, nastojeći da što bolje savlada klasične jezike, arapski, turski, perzijski, ali i da ga uputi islamskoj vjeri. U namjeri da izbjegne služenje vojnog roka, Ćatić je napustio školovanje i otišao u Carigrad, odakle se vratio nakon godinu dana zbog velikih financijskih problema. Znate,
jer su njemu njegovi rođena majka, iako to ona nije tijela, a se ponovo udala, jer bila udata u Odžaku prvo za njegovog oca, a se udala za svoju prvu ljubav u Tešnju. I oni su njemu, kad je on otišao u Stambol, u Tursku, dakle, trebali da šalju svaki mjesec dana po 600 forinti. Međutim, prva tri mjeseca je to išlo redovno. Kasnije godinama nema. I kad se on vratio kasnije, kad se on vratio kasnije u Tešanj, šta je majko? Šta je? Otkud? Kako? I ona mu je plakala, morali smo uzeti nekakav plac do njih, tamo očuh mu je bio Brico, treba mu to da proširi svoju brijačku radnju i tako dalje. Tako da je spoj, sticaj nesretnih okolnosti u kojima živio Musa doveo do toga da je on nekad čak i u kafanu zavirio. Nakon jednomjesečnog boravka u Beogradu vratio se u Tešanj. Ovoga puta nije mogao izbjeći regrutovanje u Austrougarsku vojsku, koju je služio 3 godine, u Tuzli i Budimpešti. Kad se 1902. godine vratio sa odsluženja vojnog roka, po nagomoru muftije Ismail Begovića uputio se na školovanje u Carigrad. Prvo je pohađao medresu, ali ubrzo prešao na gimnaziju u kojoj je završio 4. razred. Zbog materijalnih problema i njegov drugi pokušaj da u Carigradu završi neku školu morao je biti prekinut. Odlazi u Sarajevo gdje je 1904. godine nakon uspješnog položenog prijemnog ispita upisao šerijatsku sudačku školu. Na školovanju je ostao do 1908. godine. Nakon uspješno položenog diplomskog ispita na šerijatskoj sudačkoj školi, u 1907. i 1908. godini uređivao je 8. godište Behara. Iste je 1908. godine opet uz potporu Adem A.G. Nešića upisao se na Pravni fakultet u Zagrebu. Od 1910. godine radio je kao pisar u Bijeljini, Tešnju i Sarajevu. Neko vrijeme tokom 1912. godine bio je i urednik političkog lista Muslimanska sloga. Radio je u Mostaru kao urednik lista gdje se zadržao sve do jula 1914. To je bio najplodniji period života ovog pjesnika. Pored napisanih brojnih pjesama, u tom periodu uradio je veliki broj prevoda s turskog jezika. Ubrzo nakon izbijanja Prvog svjetskog rata, 1914. godine, Čatić je mobiliziran u Austrougarsku vojsku. Kao vojnik služio je u Tuzli i u Ugarskoj, gdje se i razbolio od galopirajuće tuberkuloze. Početkom marta 1915. godine zbog bolesti je otpušten iz vojske, pa je došao kući u Tešanj gdje je umro 6. aprila 1915. godine. Skender Kulenović je izrastao na zasadama Muse Čazma Čatića. On je njega dobro studirao i onda je mogao napisati Majko, na pravi put sam ti izašao. Dakle, da nije bilo Muse, ne bi bilo Skendera. Da nije bilo Muse, ne bi bilo Maka Dizdara. Tako to vežemo u svjetskoj književnosti. I tako to jest i kod nas ovdje. A bosanski jezik je po Isidori Sekulić i po Miroslavu Krleži najljepši jezik na slavenskom jugu. Zato što ima najdužu tradiciju, zato što ima najbogatiju leksiku, zato što ima tu starodrevnu pismenost od Kulna Bana i Dobrije Dana, i sve to je Musa Čazim Čatić iskoristio u svome jeziku, a znajući 5 svjetskih jezika. Tina Ujevića je učio Musa Čazim Čatić i Musi Čazimu Čatiću se Antun Gustav Matoš divio. Kaže, taj čovjek je bolji od nas. On je porikao iz zemlje, a mi smo izučeni pjesnici, mi čitamo Bodlera, mi čitamo ove ruske, engleske piste, pa smo pisci i mi. A on je, kaže, iz zemlje je potekao. I on je pravi pjesnik. Čatić je jedan od najznačajnijih bosansko-hercegovačkih pjesnika uopće, a početkom 20. stoljeća izrazito je uticao na modernističku europeizaciju našeg pjesništva. Prevodio je sa turskog jezika i pisao književne eseje. Umro je u Tešnju 6.4.1915. godine.
dakle, tako, takva je sudbina tijela da je otišao u 37. godini života. Možete samo zamisliti šta bi taj čovjek napisao, uradio, stvorio da je doživio 80 godina. Kao recimo Johann Wolfgang Goethe. Čatićeva poezija odlikuje se lirskim izrazom, emotivnošću i introspekcijom, a često su mu teme ljubav, priroda, domovina i vjerski motivi. Njegova poezija je također obilježena bogatim slikama i simbolima, snažnim emotivnim nabojem te težnjom ka idealu i ljepoti. Njegova najpoznatija djela uključuju pjesme iz 1900. godine, koja je prva zbirka pjesama koja je privukla pažnju na Čatićev talenat, i izabrane pjesme iz 1930. koja je posthumno objavljena. Ona je kolekcija njegovih najboljih djela koja je objavljena nakon njegove smrti. Musa Čazim Čatić je jedan od najznačajnijih bosansko-hercegovačkih pjesnika, a neki od njegovih djela su Ja čekam, Molitva bezumnika, Oj dođi, Gazel, Tri gazela, Merijem, Sapho, Statua, Pjesma, Zulejha i mnoge druge. Zovem se Husein Huska Ismailović i rođen sam u Odžaku, odakle je rođen naš veliki bosansko-hercegovački pjesnik Musa Čazim Čatić. Danas se nalazimo u jednoj bosanskoj sobi gdje smo izložili vrata Muse Čazma Čatića, originalna od njegovog glavnog ulaza, i možete pogledati ujedno sa moje desne strane kuću Muse Čazma Čatića gdje se i nalazila ta vrata. Pored vrata imamo neki 200 do 300 cigli originalnih iz kuće Muse Čazma Čatića i planiramo to nekako pretvoriti da od cigli napravimo muzej kuću Muse Čazma Čatića na mjestu gdje je rođen Musa Čazma Čatić. Šta da vam još kažem, predsjednik sam kulturnog udruženja Musa Čazma Čatić već 10 godina i utorak slavimo 10. rođendan udruženja i 146 godina od rođenja velikog pjesnika Muse Čazma Čatića.